Ambicije su pobediti sve kao prvo, naravno. To je glavni cilj, sad. Ko ćemo biti glavni konkurenti za ulazak u viši rang? Glavni konkurent će biti ekipa iz Bačke Palanke, jedna prilično iskusna i dosta stara ekipa. Vrlo neugodni igrači, jaki pre svega. I moram da napomenem Maglić, koji se ponovo okupio, pošto nisu trenirali posljednjih godina dana u staroj postavi, a sad je ovo stara postava, prilično jaka, također iskusna. Imali smo sad sa njima meč, imali smo sad sa njima utakmicu, prilično jaka utakmica, nažalost pobedili su, ali opravdano, znači s njima će biti najveća borba.